Dobar dan. Sada ćemo imati prirodu i društvo, a iz prirode i društva razgovarat ćemo o prometu. Na početku vas molim da pogledate dobro ovu fotografiju i kažete mi koja sva prometna sredstva ovdje vidite. Vidite automobile, zar ne? Ovdje vidite jedan veći automobil, džip. U pozadini se može vidjeti kombi, kamion, autobus i tako dalje. Oni su vama jako sitni, ali možete zaustaviti video i pogledati u daljini i vidjet ćete i autobus, i kamion i druga različita prometna sredstva. Mi ćemo sada zamisliti da mi vozimo jedan od ovih prometnih sredstava. Evo ja ću izabrati ovaj taksi. Može? Mi vozimo taj taksi i između čega mi prolazimo? Prolazimo između različitih stambenih zgrada, jel tako? Pa između različitih poslovnih zgrada. Između zgrada gdje ljudi žive, stambene zgrade i poslovne zgrade gdje ljudi rade. Vozimo naš taksi, vozimo i krećemo se prometnicom i prolazimo pokraj, odnosno između stambenih i poslovnih zgrada. Dobro, idemo voziti mi dalje taj taksi da vidimo gdje ćemo mi to danas doći. Evo ga. Nastavili smo voziti i izašli smo mi iz tog grada, više pokraj nas nema stambenih zgrada, a nema niti kuća, nego se nalazimo u prirodi. Pa vozimo mi taj naš taksi, vozimo taksi i prolazimo kroz prirodu. Ima li oko nas stambenih zgrada? Ponovimo, nema. Dobro, pogledajmo dalje. Vozimo naš automobil, naš taksi i došli smo na ovakvu prometnicu. Recite mi, jesu li oko nas sada stambene zgrade i kuće? Nisu. Oko nas je priroda. Bravo. Krećemo se ovom prometnicom. Recite mi, je li vam sličnija ova prometnica onoj koja je bila na prvoj fotografiji sa stambenim zgradama ili drugoj fotografiji? Drugoj, zar ne? Jer je i ovdje priroda oko nas. Dobro, nastavimo se mi voziti našim taksijem. Vozimo i dođemo na jednu široku prometnicu. Naš automobil nalazi se sada na širokoj prometnici i on može voziti i ovom trakom kako bi otišao dalje i može voziti i ovom trakom. Hoćemo se bojati, hoće li nam doći auto iz drugog smjera? Trebamo li se bojati? Ne. Zato jer svi auti po ovoj prometnici i sva druga vozila prometna sredstva skreću se u jednom smjeru. I mi se vozimo naš automobil prema televizoru, je li tako? A što s onima koji dolaze iz drugog smjera, koji idu prema vama? Prema vama, gdje se oni kreću? Kojom trakom oni voze? Oni se nalaze pokraj ograde, s druge strane ograde i oni se voze jednom ili se voze drugom trakom prema vama. Izvrsno. Recite mi, kojom biste se vi najradije prometnicom vozili? Biste li vozili po prometnici koja prolazi kroz grad, između stambenih zgrada, ili biste se vozili prometnicom koja prolazi kroz prirodu, ili prometnicom koja je jako široka i na kojoj se ne trebaš bojati hoće li doći vozilo iz nekog drugog smjera? Hajde, izaberite. Dobro, ja bih izabrala ovu u sredini. Najviše se volim voziti kroz prirodu. Dobro, a idemo mi sada reći kako se koja prometnica zove. Može. Kada smo vozili naš taksi, prvo smo ga vozili ovom prometnicom, zar ne? Vozimo naš taksi između stambenih zgrada u nekakvom gradu, u nekakvom naselju i kažemo da ga vozimo kroz ulicu, da ga vozimo po ulici. To je ulica. Odlično. Kada smo vozili naš taksi dalje, smo ga vozili i on je došao na jednu novu prometnicu. Vozili smo ga sada po cesti. Odlično. I kada je naš auto došao i do posljednje prometnice, mogao se voziti po dvije trake, jel tako? Ili u jednoj ili u drugoj. I ta prometnica se zove autocesta. Odlično. Ponovimo još jednom. Postoje 3 različite vrste prometnica. Kada voziš automobil,
možeš se voziti po ulici, po cesti ili po autocesti. Dobro, zapamtili? Naš automobil, naš taksi, mi smo vozili prvo po ulici, zatim po cesti i onda po autocesti. Zašto se oni zovu različito? Zato kada se krećeš ulicom, kada voziš auto ulicom ili neko drugo prijevozno sredstvo, prolaziš između stambenih zgrada i kuća. Kada se voziš cestom, tada prolaziš kroz prirodu, nalaziš se izvan grada, nema tu stambenih zgrada i kuća. A kada se voziš autocestom, tu također nema stambenih zgrada i kuća. Između vozila koja idu u jednom smjeru i vozila koja idu u drugom smjeru nalazi se ograda. Izvrsno. Ja sada imam za vas jedan zadatak da provjerim jeste li ovo vi zaista dobro shvatili. Pa ću vam ja pustiti jedan automobil koji jedan vozač vozi i vi ćete mi reći kakvom prometnicom vozi vozač ovaj automobil. Idemo dobro pogledati, pazi. Vozač vozi ovaj automobil i kakvom ga prometnicom vozi? Vozi li ga ulicom, cestom ili autocestom? Vozi ga ulicom. Oko automobila se nalaze različite kuće, jel tako? Pa kažemo da se da vozač vozi ovaj automobil ulicom, odnosno kroz ulicu. Pogledajmo sada sljedeći video. Imamo vozača koji vozi ovaj automobil. Kojom prometnicom on vozi ovaj automobil? Je li ovo ulica, cesta ili autocesta? Ovo je cesta, što znači da vozač vozi ovaj automobil cestom. Dobro. I imamo još jedan video za pogledati. Evo ga, ovdje imamo mnogo auta koji idu jednom širokom prometnicom, idu svi s ove strane u jednom smjeru, nalazi se između njih jedna ograda i zatim vozila koja idu u suprotnom smjeru. Je li ovo prometnica koja se zove cesta, ulica ili je ovo autocesta? Ovo je autocesta. Izvrsno. Možemo se sada vratiti našim fotografijama da provjerimo jesmo li mi dobre odgovore dali. Može? Kada je naš vozač vozio automobil ovom prometnicom, rekli smo da vozi ulicom i bili smo u pravu. Bravo. Kada je naš vozač vozio automobil ovom prometnicom, budući da je on vozio u prirodi gdje nema stambenih zgrada i nema nikakve ograde, ali tako, niti ima više traka, niti je to nekakva široka prometnica, znači nije ni ulica, nije ni autocesta, znači da je ovo cesta. Bravo! I posljednji zadatak nam je bio reći kojom prometnicom se voze ova vozila. Budući da je to bila široka prometnica i između vozila koje se voze u jednom smjeru i u drugom smjeru nalazi se ograda, mi smo rekli da je to autocesta i bili smo u pravu. Bravo! Možemo nastaviti sa sljedećim zadatkom. Osim što u prometu sudjeluju prometna sredstva, vozila različita, u prometu sudjeluju i pješaci. Bravo! U prometu sudjeluju i pješaci. Pogledajte sada i recite mi što mislite gdje se pješaci na ovoj fotografiji, na ovoj slici smiju kretati. Smiju li se oni kretati ovdje po ovoj prometnici? Ne, tu se kreću automobili, ali tako? Gdje bi se onda kretali pješaci? Pješaci bi se kretali po ovim pješačkim stazama, kojima ćemo dati još jedan naziv danas. Osim što se pješaci smiju kretati po pješačkim stazama, smiju li se kretati i ovim putem? Smiju, ovo je zebra ili pješački prijelaz. Bravo! Imamo ovdje pješački prijelaz. Gdje još imamo pješački prijelaz? Ovdje, ovdje i ovdje. Imamo 4 pješačka prijelaza na ovoj slici. Izvrsno. Idemo mi sada reći
koji su to sve dijelovi ove ulice. Ovdje imamo jednu ulicu i drugu ulicu. Pa od čega se sve sastoji jedna ulica? Jedna ulica se sastoji od dijela kojim se voze različita vozila. Dobro? Ovaj dio ulice kojim se kreću vozila naziva se kolnik. Što mislite, zašto je taj dio ulice kojim se kreću vozila dobio naziv kolnik? Zato što se njime kreću kola. Prije se nekada za aute i neka druga vozila reklo da su to kola, pa je nastao naziv kolnik. Dobro? Kako bismo onda mi nazvali dio po kojem, odnosno područje po kojem se kreću pješaci? Pokazali smo ih sve, jel tako? Može biti pješačka staza, a može biti i nogostup. Pješačka staza ili nogostup je prostor po kojem se smiju kretati pješaci. Zašto baš se zove to nogostup? Pa stupamo li nogama dok šetamo po pješačkoj stazi? Da, nogama stupamo po nogostupu. Dobro. Sada kada smo naučili da se ulica sastoji od dijela kojim se kreću vozila kolnika i od dijela kojim se kreću pješaci nogostupa, možemo krenuti dalje. Da bismo bili pješaci koji se lijepo ponašaju u prometu, mi moramo znati i nekakve znakove. Pa ovdje imate jedan plavi znak. Zna li netko možda kako se zove taj znak? Što on predstavlja? Što ti on govori? Ovaj prometni znak ti kaže da se tu nalazi pješački prijelaz, da tu smiješ prijeći kolnik. Osim označenog pješačkog prijelaza, postoji još jedan znak koji se često nalazi uz pješački prijelaz uz zebru. Koji je to znak? To je semafor. Što trebaš činiti kada vidiš da je upaljen crveni čovječuljak? On ti pokazuje što trebaš raditi. Mirno staneš, noga uz nogu, ruke uz tijelo i čekaš. Što čekaš? Čekaš da se upali zeleni čovječuljak. I taj zeleni čovječuljak ti kaže što sada smiješ činiti. Što smijemo činiti? Smijemo krenuti prelaziti kolnik. Odlično. Kada želiš prijeći kolnik i vidiš da ti se upalilo zeleno, je li to dovoljno? Smiješ li zaista krenuti? Ne, moraš svejedno biti oprezan i svejedno pogledati lijevo, desno, lijevo i uvjeriti se da ne ide niti jedno prometno sredstvo. I tek onda smiješ krenuti. Uvijek u prometu moraš biti oprezan. Upalilo se zeleno, ali ti svejedno pričekaj, malo pogledaj još lijevo, desno, lijevo i kreni bez trčanja. Kreneš primjerenim hodom. Dobro, nastavimo dalje. Mi smo vidjeli naš semafor za pješake, jel tako? A ovdje imamo jedan drugačiji semafor. Kome je namijenjen ovaj semafor, znate li? Ovo je semafor za vozače, bravo. Ovaj semafor ima 3 boje. Ima crvenu boju, žutu i zelenu. Kada se upali crvena boja, što tada vozači moraju raditi? Crveno svjetlo im kaže stoj, moraju stati. Kada vide žuto svjetlo da se upalilo, što onda trebaju raditi? Trebaju se pripremiti, jel tako? Jer će uskoro moći, kada se upali zeleno, krenuti. Dobro. Idemo mi sada isprobati kakvi bismo mi vozači bili. Dobro, vozili smo naš taksi, a ne znam baš, znate li svi kako se, kada se smije krenuti, kada vidiš crveno ili kada vidiš zeleno ili žuto. Idemo mi to isprobati, dobro? Ja ću vam sada pustiti video, a vaš zadatak će biti reći mi kada smijemo krenuti, dobro? Smijemo li sada krenuti? Ne, crveno je. Smijemo li sada krenuti? Ne, žuto je. Smijemo li sada krenuti? Sada smijemo krenuti s našim prijevoznim sredstvom. Odlično. Kada smo to ponovili, možemo krenuti dalje.
Imam jedan zadatak za vas sada. Mi se nalazimo kao pješaci na jednom od ovih nogostupa. Na kojem želite da se nogostupu nalazimo? Evo, može ovdje. Ovdje se nalazi naša škola, ovdje je kuća u kojoj želimo doći i mene zanima što mi vi predlažete. Koji mi je najbrži put do kuće i koji mi je najsigurniji put do kuće? Ovdje mi je škola, ovdje mi je kuća. Kako ću najsigurnije doći? Izaći ću iz škole, hodat ću nogostupom po pješačkoj stazi ili po nogostupu, doći ću do zebre, do pješačkog prijelaza, pogledat ću lijevo, desno, lijevo, prijeći ću pješačku stazu i doći ću kući. Odlično. Bravo. A što ako mi je kuća ovdje i želim doći ovdje? Kako ću onda doći iz škole? Opet ću hodati pješačkom stazom, prijeći ću pješački prijelaz nakon što sam provjerila ide li ikakvo vozilo, zatim ću ovdje vidjeti ide li nekakvo vozilo, prijeći ću pješački prijelaz i doći ću kući. To je bio najbrži, najsigurniji put, jel' tako? Jesam li smjela ovako pješačkom stazom ići ili nogostupom pa u koso i doći kući? Ne, jer ovdje nije označen pješački prijelaz i to je jako opasno. Kada želiš prijeći preko kolnika, uvijek moraš ići preko označenog pješačkog prijelaza koji se još zove zebra, jel' tako? Dobro. A sada je vrijeme za jednu igru. Mi ćemo biti pješaci i naš zadatak će biti sigurno doći do naše kuće. Ovdje se nalazi škola, mi ćemo se kretati, dobro ćemo paziti idu li ikakva vozila i doći ćemo do naše kuće koja se nalazi ovdje. Može? Hajde, pripremi se oprezno, ustani se, krećemo se, može? Završila je škola, zvonilo je, svi smo se obuli, odjenuli smo svoje jakne i krećemo. Hodamo po pješačkoj stazi. Hodamo po pješačkoj stazi i došli smo do pješačkog prijelaza. Nalazi se tu jedan auto, tako? Pogledamo lijevo, vidimo da je on stao, pogledamo desno, ne ide nitko, lijevo, taj auto još uvijek stoji, smijemo prijeći. Kada smo prešli, auto je otišao, a mi smo stigli svojoj kući sretno. Odlično, dragi moji. Svi koji želite, možete u opisu videa pronaći i prezentaciju koju sam vam sada prikazala kako biste mogli ovo još kod kuće dodatno učiti i ponavljati. Sretno!